Od 5. aprila do 20. maja u Tuzli se održava manifestacija Proljeće u Tuzli. Organizator manifestacije koja nudi sadržaj za sve uzraste u gradu je Turistička zajednica grada Tuzli, grad Tuzla i partneri. O onome što je već upriličeno tokom ove manifestacije koja će trajati još nekih 15 dana, govorimo u nastavku naše Tuzle danas. Naša gošća je Amra Jaganj, direktorica Turističke zajednice grada Tuzla. Amra, prije svega dobar dan i dobrodošli u našu Tuzlu danas. Dobar dan, lijep pozdrav vama, vašim gledateljkama i gledateljima i uvijek je lijepo biti u vašem društvu. Hvala puno. Mi smo danas bili na Trgu Slobode, tamo je obilježeno proslava Đurđevdana, romski praznik, kako tako, evo, obilježava se u cijelom svijetu, pa tako i u našoj Tuzli. Udruženje žena Romkinja Bolja budućnost je dala nekako svoj doprinos u samoj ovoj priči, a svakako uz partnerstvo i turističke zajednice grada Tuzla. Ples, pjesma, druženje, šta može bolje biti danas tokom ovog sunčanog ponedeljka na Trgu Slobode, koju poruku poslati, no evo da je sve onako kako i zamisli kako treba u stvari da se obilježe praznici, pa da se zadržimo prvo kod ovog događaja, a imamo dovoljno vremena i da se osvrnemo onako na one koji su upriličeni i da najavimo ove koji će uslijediti do kraja. Pa evo, dakle, Đurđevdan. Baš tako, Udruženje žena Romkinja Bolja budućnost se nama javila sa, evo, i sa ovim prijedlogom za obilježavanje Đurđevdana i generalno smo, evo, ajmo reći, dogovorili neke lijepe saradnje i oni su zaista dosta vrijedni i rade puno toga što edukativnih aktivnosti, ali evo i ovakvih zaista značajnih manifestacija, dakle da evo zajednički negdje udružimo svoje projekte, jer smo mi onda evo prepoznali tu njihovu aktivnost obilježavanja Đurđevdana, da se jako lijepo uklapa u ovu našu manifestaciju Proljeće u Tuzli. Tako da smo evo vrlo lako, da tako kažem, našli taj zajednički jezik i dogovorili se da evo i mi podržimo takvu vrstu manifestacije i da evo ustupimo, dakle, Trg Slobode u vrijeme ove naše manifestacije Proljeće Tuzli i za obilježavanje ovog zaista lijepog romskog praznika. Pa evo, dozvolite da evo iskoristim priliku i da zaista svim Romkinjama i Romima i čestitam ovaj njihov veliki veseli praznik, ako mogu tako reći. Mada, evo, stvarno mogu i u svoje lično ime da kažem da negdje taj Đurđevdan nije samo romski praznik. Negdje mislim da smo svi mi i u svom odrastanju i negdje naša neka kultura, kako se isprepliče sa svim tim kulturama koje su ovdje zastupljene na području naše lijepe Tuzle, nas je dovela do toga da smo imali to iskustvo ne samo obilježavanja i slavljenja tih raznolikih praznika, nego da smo negdje i prepoznali te lijepe običaje, pa ih negdje svi i usvajali, dakle, neovisno o tome iz kojeg naroda ili narodnosti dolazimo. Tako da, evo, pamtim i ja kao dijete da smo taj Đurđevdan znali obilježavati tako što su se... U svijeće, tako je, što se bralo cvijeće, što je majka znala noć prije da potopi miris bilje u vodu, pa da se mi ujutru umivamo sa tom vodom, da budemo zdrave i lijepe tokom cijele godine. Onda također znam da su negdje zaživjeli ti običaji da ljudi koji imaju bašte da vode računa, da određene usjeve, da upravo danas na ovaj dan nešto posiju jer će biti dobra i rodna godina i tome slično. Tako da hoću da kažem da svi ti praznici zaista nose i lijepe običaje i upravo mislim da je ljepota u tome da odrastate u sredini gdje ste izloženi tako velikom broju kultura i običaja, jer vas to onda zaista čini bogatijim i negdje daje vam jednu određenu širinu, ne samo na taj način da usvojite neki običaj, nego i da prihvatate sve te ljude oko sebe. Mislim da je u tome zapravo ljepota i takvih praznika, a evo i ljepota naše Tuzle, koja negdje zaista je dom svim tim i kulturama i narodima i narodnostima, i drago mi je da evo i kroz našu manifestaciju Proljeće u Tuzli upravo dajemo prostora i za takvu vrstu aktivnosti. I stvarno, evo, danas je Trg Slobode bio tako veseo i šaren i žene su stvarno sjajno pripremile i taj program i dijelile crvena jaja, što je također običaj za Đurđevdan, okitile se, obukle se u nošnju, bio je i prigodan zabavni program i evo, kažem, to su neke stvarno lijepe manifestacije koje, evo, negdje kada udružimo te snage lijepo ovdje na našem lokalnom nivou, ako mogu tako reći, da onda stvarno imamo šta ponuditi svima onima koji su evo danas se našli na Trgu Slobode ili jednostavno prošetali do trga, mogli su stvarno da negdje osjete tu jednu lijepu atmosferu i da podijele radost praznika sa onima koji ga i slave i obilježavaju.
Zato sam nekako i rekla, taj početak sedmice je idealan uz pjesmu, muziku i lijepo druženje. Evo da se osvrnemo i na ove aktivnosti koje su prethodile samom ovom događaju današnjem. Bilo ih je puno, prvenstveno onih koji se odnose na naše najmlađe sugrađane, gdje su zaista kako roditelji ili evo pratnji svojih starijih, naši najmlađi sugrađani posebno uživali uz animatore i raznorazne igre. Pa evo i sami ste rekli da manifestacija je počela negdje 5. aprila, dakle evo već je mjesec dana iza nas manifestacije Proljeće u Tuzli i evo i same u razgovoru, u pripremi za ovo današnje gostovanje, kada se osvrnemo na to šta se sve evo već izdešavalo ovih proteklih mjesec dana, stvarno su brojni sadržaji bili kako na Trgu Slobode, tako i u gradskom parku. Drago mi je da ste i vi pomenuli upravo taj sadržaj za najmlađe. Mi smo se svakako je trudili da i prethodnih godina da sve te naše manifestacije negdje budu protkane sa tim posebno osmišljenim programom za dječicu, kako bismo ne samo zabavili djecu, nego opet dali priliku i onima sa kojima djeca dođu da i izađu vani, da malo prošetaju, da imaju, ajmo reći, dovoljno atraktivan sadržaj koji će svakog negdje izmamiti na ulice, u parkove i na trgove. Tako da smo, evo, ovogodišnja manifestacija Proljeće u Tuzli je sa tim programom za djecu, mislim, zaista izazvala sjajne reakcije, primarno i zbog toga što smo evo te aktivnosti za djecu premjestili u gradski park i mislim da je to stvarno bila sjajna ideja. Moram reći da je to bilo na preporuku gradonačelnika Zijada Lugavića, da negdje probamo raširiti te naše aktivnosti i manifestaciju na užu gradsku jezgru i evo, stvarno su bile i sjajne reakcije i roditelja i same dječice i svih onih koji su došli u pratnji djece, kako se djeca stvarno jako lijepo zabavila u gradskom parku. Evo vidim da sada gledamo i kadrove sa jedne od možda stvarno najljepših aktivnosti u okviru Proljeća u Tuzli, a to je bio Food Fair, dakle to je bio humanitarni bazar hrane, gdje smo mi podržali srednjoškolce i srednjoškolke iz nekolicine srednjih škola sa područja grada Tuzle. Naime, primarno, dakle, to su bile škole Srednja savremena umjetnička škola Tuzla i Turističko-ugostiteljska škola Tuzla, koje su čak pripremile i taj projekat i dobili podršku i od ambasade Sjedinjenih Američkih Država, a mi smo onda ponovo, evo, negdje prepoznali tu jednu zajedničku notu između tog njihovog projekta i našeg Proljeća u Tuzli i ponudili im da budu dio našeg programa i mogu stvarno reći da su ti mladi ljudi pokazali fantastičan entuzijazam i posvećenost i bili su tako radišni, vrijedni i ozbiljni u pristupu, u izvršavanju bilo kojih zadataka koje su dobili u samoj pripremi i organizaciji same manifestacije, tako da evo, raduje me da imamo u takvim mladim ljudima sjajne i ozbiljne saradnike na koje se možemo osloniti i sigurna sam da ćemo s njima raditi još i neke druge aktivnosti i projekte, ali ono što također su mogli građani i građanke da vide na Trgu Slobode u proteklih nekoliko evo vikenda koji su iza nas, to su, dakle, prije svega bile sajamske aktivnosti gdje smo pružili priliku našim lokalnim obrtnicima, privrednicima, poljoprivrednicima, kreativcima i negdje, ajmo reći, vrijednim pojedincima da izlože svoje proizvode, da prezentiraju ono na čemu rade, da na kraju krajeva i oni imaju priliku i da steknu neku dodatnu zaradu, odnosno i da prodaju svoje proizvode na trgu i drago mi je stvarno da su evo do sada sve ove aktivnosti protekle baš onako kako smo planirali, pa čak i bolje nego što smo očekivali i da je evo na svu sreću nas pratilo i lijepo vrijeme, da nismo morali otkazivati niti jednu od aktivnosti, niti ih preusmjeravati na neke druge lokacije, nego smo evo stvarno uspjeli da sve realizujemo onako kako smo i zamislili, naravno uz sjajnu podršku svih onih koji nas evo iz godine u godinu prate u realizaciji naših projekata i manifestacija, od javno-komunalnih preduzeća koja nam stvarno pružaju sjajnu podršku u realizaciji svih ovih aktivnosti bez kojih mi naravno to ne bismo mogli uraditi, i naravno i grada Tuzle i gradskih službi putem kojih također dobijamo
izuzetnu podršku u realizaciji svih ovih aktivnosti, ali i brojne stvarno organizacije civilnog društva koje se evo i nama javljaju na naše javne pozive gdje dobiju od nas podršku, pa negdje evo kažem i zajednički realizujemo barem dio nekih aktivnosti, što je evo bio na primjer i slučaj danas sa obilježavanjem Đurđevdana. Da prokomentarišemo i panoramski točak, upravo su nam i ti inserti dostupni. Baš tako, evo ja mogu reći da zapravo taj panoramski točak negdje postaje zaštitni znak našeg proljeća u Tuzli. Vi znate da smo prošle godine zapravo započeli sa takvom vrstom jel, atraktivnog sadržaja i ove godine to i nastavili. Vidim da su stvarno jako lijepe reakcije svih generacija, ako tako mogu reći. Gledam to i po broju, recimo, fotografija koje se objavljuju na društvenim mrežama, gdje su stvarno sjajni kadrovi. Negdje čak mogu reći, ovo i vidim i na vašim ovim kadrovima, da su ovi snimci naročito iz noćnih sati izuzetno atraktivni i jako lijepo izgledaju. I radujem, evo, da to negdje čini radost i ljudima koji dođu na Trg slobode i žele to zabilježiti kroz svoje neke fotografije ili uspomene koje tamo kreiraju. I evo uskoro nam slijedi dakle koncertne aktivnosti, nekako evo dva vikenda koja su pred nama će biti možda nekako i uslovno rečeno udar na vikend. Tako je, možda najsadržajniji upravo. Dakle, nama su ostale još evo dvije nedjelje do završetka manifestacije Proljeće u Tuzli. Ovaj vikend koji je ispred nas, dakle 10. do 12. maja, će obilježiti Tuzlanski dan i piva. Zaista je veliko interesovanje za ovu manifestaciju, ne samo dakle iz reda pivarske industrije, dakle proizvođača piva koji su se nama javili kao zainteresirani učesnici same manifestacije, nego i zaista od građana koji se raduju ovom zabavnom muzičkom programu koji će pratiti Tuzlanske dane piva. Pa evo dozvolite da ponovim, dakle, ko su to muzički izvođači koji će zabavljati sve one koji se nađu na Trgu slobode i u petak i u subotu i u nedjelju, dakle 10. 11. i 12. maja. Počet ćemo dakle u petak 10. maja sa koncertom Nene Belana i Fiume. Mislim da ove neke generacije, ajmo reći, koji smo odrastali u 80. i 90. da će se obradovati nastupu ovog benda, jer to će zaista biti jedan repertoar sjajnih hitova benda Đavoli, uz koje smo evo mnogi od nas jel odrastali, tako da mislim da će to biti također jedno lijepo veče, možda čak i nostalgično ako mogu tako reći. A onda u subotu 11. maja će nastupiti stvarno fantastični Tropico band. Da, zaista smo dobili dosta upita i za njihov nastup. Često nam se dešava da ljudi zovu i pitaju gdje mogu kupiti karte za koncert. Pa evo, svaki put mislim da nije potrebno da to naglašavamo, a izgleda da ipak jeste, da su ulazi na sve ove koncertne aktivnosti besplatni, dakle da se karte ne naplaćuju za koncerte na Trgu slobode. Tako da evo i ovom prilikom evo pozivamo sve da dođu na besplatne koncerte i u petak i u subotu, a onda u nedjelju 12. maja, zaista sjajna, evo Sheila Zonić, koja stvarno poprima sve više i više simpatija, ne samo unutar Bosne i Hercegovine, nego i van Bosne i Hercegovine, i sigurno da njen taj talenat zapravo ne čudi, jel, da kupi tako veliki broj simpatija, jer zaista pokazuje izuzetne vokalne sposobnosti, tako da evo, raduje me da će u nedjelju 12. maja i Sheila Zonić nastupiti i počastiti sve one koji budu na Trgu slobode sa svojim sjajnim nastupom. Ostaje nam i sajam kafe i čokolade, ili tako? Tako je, tako je. Zadnjeg vikenda, dakle već od 16. maja, što je zapravo četvrtak, će početi i sajam kafe i čokolade. To je također jedna od aktivnosti koja se negdje uklopila u naš program Proljeće u Tuzli. Dakle, Udruženje Aktivus je organizator i nositelj samog sajma kafe i čokolade. Ovo je prvi puta da se organizira u Tuzli, ali sam sigurna da ne i posljednji put, nego sigurna sam da će ovo biti također jedna od manifestacija koje će primiti onaj tradicionalni karakter, odnosno da će se iz godine u godinu organizirati ovdje u našoj Tuzli. Mi smo svakako pružili podršku i ovom projektu organizacije ovog sajma. Dakle, i oni su dio našeg programa Proljeća u Tuzli. Ta manifestacija će se odvijati u prostorijama Hrvatskog kulturnog centra, ali i na platou ispred Hrvatskog kulturnog centra, i što nam opet negdje daje tu neku širinu našem Proljeću u Tuzli, koje će biti i na Trgu slobode,
Slobode, evo sada se širimo i prema Hrvatskom kulturnom centru, a da bome i u Gradskom parku sa sadržajem za najmlađe, a također pratit će sadržaj naravno i na Solnom trgu koji se odvijaju čak evo i mimo proljeća u Tuzli. Tako da nas raduje da vidimo širom grada zaista brojne sadržaje zabavnog karaktera, prodajnog karaktera, sajamskog karaktera, sadržaje za najmlađe. Evo ponovo i to pominjem, primjer radi, evo ponovili smo srednjovjekovne viteške igre za djecu koje su bile zimus u našoj zimi u Tuzli na Trgu Slobode i još tada smo dobijali upite od brojnih roditelja koji su pitali kada ćemo ponovo da ih dovedemo u Tuzlu i evo ponovili smo to ovog proljeća. Mislim da je bilo još atraktivnije u našem gradskom parku i nekako smo i proširili taj sadržaj i sigurna sam da ćemo ove viteške igre još puno puta ugostiti u Tuzli. Dakle, nakon zime u Tuzli nema odmora, nema pauze, samo se nastavilo. Sve u cilju da se građanima pruži što više aktivnosti, što više sadržaja, kako mogu biti na otvorenom, družiti se sa svojim najmilijima i svakako uživati u svom gradu i tako slati zaista jednu reprezentativnu sliku kada je u pitanju grad na zrnu soli. Pa gledajte, naše stvarno aktivnosti naravno da jesu primarno usmjerene ka tome da mi promovišemo Tuzlu kao turističku destinaciju, da radimo na vidljivosti Tuzle i atraktivnosti grada na toj mapi turističkih destinacija, da unapređujemo te turističke proizvode, našu turističku ponudu. Ali nas stvarno izuzetno raduje kada radimo dobre stvari za naše sugrađanke i sugrađane, da činimo da se mi lijepo osjećamo u svom gradu, da je nama lijepa atmosfera, da imamo sadržaj sa kojim smo mi zadovoljni i sretni, a onda će naravno i svi oni koji budu i gosti našeg grada biti zadovoljni, odnosno imati tu nešto šarolikiju ponudu i imati te sadržaje koji su prilagođeni za različite uzraste, za različite preferencije, ako hoćete tako reći. Ali opet kažem, drago nam je kada vidimo da evo Tuzlanke i Tuzlaci su zadovoljni, da smo njih negdje obradovali sa određenim projektima i manifestacijama koje organizujemo, a onda da bome i sve one koji su gosti našeg grada. Tako da ćemo se evo mi stvarno truditi da i dalje zajedno sa gradom Tuzlom uz njihovu sjajnu podršku da organizujemo što više projekata i manifestacija koji će činiti da je nama život u našoj Tuzli što ljepši i zanimljiviji, a onda ćemo na taj način zapravo, ja mislim, najbolje poslati tu jednu lijepu poruku i svima onima koji su posjetioci i gosti našeg grada kako je u našem gradu lijepo i kako bi onda i njima moglo da bude tu interesantno i da nose neke lijepe uspomene iz našeg grada. Onome što će uslijediti nakon ove manifestacije, mislim na ljeto u Tuzli ćemo nekom drugom prilikom. Hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme za ovo gostovanje. Mi ćemo svakako pratiti sve ove najavljene aktivnosti i biti nekako tu na usluzi našim sugrađanima koji možda neće biti u prilici da dođu direktno, proprati sve to, pa evo puštati kroz program, emitovati i na taj način biti dio cijeli ove priče. Hvala vam puno, direktor. Hvala i vama, naročito na toj podršci što evo se uvijek potrudite da blagovremeno i kvalitetno izvijestite sve građane o tome i šta mi radimo i da im evo najavite te sadržaje da neko nešto ne bi propustio. Tako je. Sretno dalje. Hvala puno. Hvala vam. Gošće Tuzle danas bila je Amraja Ganjec, direktorica turističke zajednice grada Tuzla.